jedna od 30-godišnjih rak rana našeg društva, bespravna gradnja. Dakle, obvezujemo se zaustaviti svu bespravnu gradnju i na obali, ali i diljem Hrvatske, i to odmah. Za to postoje i tehnologije, i alati, i ljudi koji na tome mogu raditi. Ono zašto se to do sada nije napravilo je da nije postojala politička volja. Bespravna gradnja, osim što je također jedan od ovog uzroka nepravde i osjećaja nemoći građana da djeluju na ključne probleme, ona je postala i ozbiljan problem za ključni resurs ove zemlje, a to je prostor. Tako da, zaustavljanje bespravne gradnje odmah i sada je jedan od ključnih poteza naše buduće vlade.